Ovo je četvrti dio video lekcija Upoznajmo Nuć. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje Nuć koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika upravljano gramatikama. U ovom videu pokazat ću vam kako kreirati jednostavan graf. Najprije odaberite File, New Grammar iz glavnog izbornika. Pojavit će se prozor Create New Grammar koji se sastoji od 3 dijela. U prvom dijelu trebate odabrati ulazni i izlazni jezik. Ovaj put će to biti engleski jezik. U trećem dijelu prozora primijetite da vaše gramatike mogu biti izrađene pomoću grafičkog uređivača ili uređivača koji koristi pravila. Za ovu prezentaciju pokazat ću vam kako izraditi grafički uređivač za sintaksnu gramatiku. Odaberite gumb Graphical Editor i onda kliknite gumb Syntax. Pojavit će se novi prozor s 2 elementa u gornjem lijevom kutu. Početni čvor i terminalni čvor. Kliknite na početni čvor i pomičite ga po platnu dok ne pronađete mjesto gdje ga želite pozicionirati. Potom pustite tipku miša i napravite isto za terminalni čvor. To je bilo lako. Sada treba dodati čvor između početnog i terminalnog čvora. Pritisnite CTRL gumb na tipkovnici i kliknite lijevim klikom miša. Pojavit će se kvadratić s 4 kružnice oko svakog kuta. Unutar kvadratića je oznaka E koja označava prazan čvor. Označite postojeći tekst unutar čvora i upišite will umjesto njega. Kliknite Ctrl i Enter tipke na tipkovnici istovremeno kako biste zatvorili čvor. To možete učiniti tako što ćete kliknuti bilo gdje izvan samog čvora. Primijetite da vaš čvor trenutno visi u zraku i nije povezan ni sa čim. Popravimo to. Želimo da gramatika ide od početnog čvora do našeg will čvora, a potom do terminalnog čvora. Da bismo to postigli, potrebno je najprije kliknuti na početni čvor kako biste ga odabrali. Primijetite kružnice oko kutova čvora, a onda kliknuti na will čvor. Pojavit će se linija koja ih povezuje. Kreirajte vezu između will čvora i terminalnog čvora. Kliknite prvo na will čvor, a potom na terminalni. Pojavila se još jedna linija povezivanja, a također i kvadratić oko will čvora. Ako želite prekinuti vezu između čvorova, ponovite procedure kao da ih povezujete. Kliknite prvo na will, a onda na terminalni čvor kako biste prekinuli vezu između njih. Ako želite napraviti čvor komentara koji opisuje što vaša gramatika ili dio nje čini, napravite čvor koji nije povezan s nijednim drugim. Utipkajte znak dvotočke i svoj komentar ovako. Ovo je moj komentar. Kad ste završili, kliknite bilo gdje izvan čvora komentara da biste ga zatvorili. Kliknite ga ponovno i primijetite trokut umjesto kružnice u donjem desnom kutu. Odaberite trokut lijevim klikom miša i povucite ga na desnu stranu ispod čvora. Počet će se pojavljivati kvadrat sa zelenom crticom i točkastom linijom. Neka kvadrat bude velik onoliko koliko je potrebno. Klikom na čvor komentara, lijevom tipkom miša, pomičite ga po praznom prostoru kako biste ga smjestili gdje želite. Zamislimo sada da želite kreirati gramatiku koja će prepoznati buduće vrijeme u engleskom jeziku. Za sada naša gramatika prepoznaje samo riječ will. Popravimo to. Želimo dodati još jedan čvor koji će držati infinitivni oblik glagola i smjestiti taj čvor između will i terminalnog čvora. Najprije moramo poništiti povezanost ta dva čvora, a zatim dodati novi čvor i napisati v plus inf u njega. Ne zaboravite povezati čvor will s čvorom infinitiva, a onda i čvor infinitiva s terminalnim. Našem will čvoru treba dodati i shall. Kliknite Ctrl i lijevi klik miša, uđite u will čvor, kliknite Enter kako biste prešli u novi red te napišite shall. Zatvorite čvor. To je bilo lako, zar ne?
Proširimo to dodavanje čvora s prilozima kako bi naša gramatika prepoznala primjere poput I will always feel. Dodajte novi čvor i upišite adv u njega. Smjestite ga između čvorova will i infinitive. Ako to želite dodatno proširiti, kako bi prepoznali višestruko pojavljivanje priloga, primjerice shall perhaps never see, kliknite 2 puta na čvor priloga kako bi ga povezali sa samim sobom. Sada možete prepoznati koliko god priloga se može pojaviti između will i infinitiva. A što ako želimo da gramatika prepoznaje i blisku budućnost, na primjer is going to sleep? U tom slučaju dodajte još jednu granu svom grafu koji ima isti početni i završni čvor kao i postojeća grana. Napravite 3 nova čvora. Upišite be u prvi, going to u drugi i v plus inf u treći. Povežite čvorove. Sad ste spremni za kreiranje vlastitih gramatika. Uživajte!